Dobrodošli mališani i male princeze u čarobni svijet bajki gdje se snovi pretvaraju u stvarnost. Jednom davno u dalekom šumskom prostranstvu živjela je vještica po imenu Radmila. Imala je sjedu kosu poput neba u svitanje, a njezine oči sjevale su poput zvijezda na noćnom nebu. U svojoj malenoj kolibi skrivala je zbirku drevnih čarolija koje je učila od davnih vremena. Nedaleko od Radmiline kolibe u skrivenom dvorcu živio je čarobnjak po imenu Dragan. Imao je tamnu kosu poput dubokih šuma, a njegove oči sjajile su poput svjetlucanja mjesečine na jezeru. Dragan je bio čuvar drevnih tajni magije i posjedovao je moć koja je oduvijek intrigirala druge. Radmila i Dragan nikada se nisu susreli. Njihove priče kružile su šumom poput pjesme, a ljudi su se divili njihovim moćima, ali neki su šaputali da bi njihova saradnja mogla stvoriti najčudesnije čarolije koje bi obasjale čitav svijet. Jednoga dana sudbina je povezala njihove puteve, susreli su se u srcu šume na mjestu gdje se svjetlost sunca miješala s hladnim sjajem mjeseca. Pogledali su jedno drugo s radoznalošću i poštovanjem. Radmila, rekao je Dragan sa smiješkom, čuo sam o tvojim izvanrednim moćima. Dragane, odgovorila je Radmila, znala sam za tvoju vještinu u manipulisanju magijom. Zatim su shvatili da umjesto da se nadmeću, njihova zajednička moć može stvoriti nešto nevjerovatno. Odlučili su udružiti snage i raditi zajedno. Radmila je donijela svoje zbirke čarolija, a Dragan je donio svoje drevne spise i artefakte. Počeli su istraživati, učiti jedno od drugoga i dijeliti znanje. Dok su sarađivali, stvorili su najčudesnije čarolije koje su ikada viđene. Biljke su cvjetale u godišnjim dobima koje nisu pripadale tom vremenu, životinje su govorile ljudskim glasom, a šuma je zračila svjetlom čarolije. Njihovo partnerstvo postalo je legenda. Zajedno su putujući kroz šumu dijelili čarolije i mudrosti s ljudima koje su sretali, donoseći radost i mir u svijetu. Od tada su Radmila i Dragan postali simbol zajedništva, saradnje i moći dobrote. Njihova čarolija bila je nešto što je nadilazilo sve što su pojedinačno mogli postići, pokazujući da je istinska snaga u saradnji i međusobnom poštovanju. I tako je šuma zasjala svjetlošću njihove zajedničke čarolije, ostavljajući iza sebe trag ljubavi, dobrote i neverovatnih čuda. I tako završavamo našu čarobnu priču, dragi mališani i male princeze. Nadam se da ste uživali u avanturama koje smo zajedno prošli i da su vam maštarije bile jednako čarobne kao i stvarnost.